Došli na otvaranje. Hoćemo poslušati onda gospodina Antu Nobila. Dakle, on je neproporcionalno puno šampiona dao. Dakle, povijest hrvatskog tekvondoa je zaista velika i jaka. Ali vjerojatno niko nije očekivao da iz jednog takvog malog mjesta, i mi nemamo drugog primjera u Hrvatskoj, da iz takvog malog mjesta je toliko puno šampiona nastalo. Jednostavno, pravo čovjek. Što mislite, ko je tome krivo? Dragan Pinjuk? A vjerojatno Dragan Pinjuk, ko drugi. On je to osnovao, on je to podigao. Dakle, očigledno se radi o velikoj ljubavi za tekvondom i velikim znanjem i trudom i to je urodilo plodom. Pokazuje da se u jednom malom mjestu gdje nema veliki izbor jer nema puno stanovnika mogu napraviti praktički svjetski rezultat. I ovo je prizor 600 djece? Apsolutno, to je veliki broj za hrvatsku djece i to pokazuje da oni cijene i Knin i Tekvondo klub u Kninu i Dragana Pinjeva, a i Savez je dao značaj jer upravo smo krenuli sa natjecanjem za nacionalnu rang listu. To je nešto kao prva liga u Hrvatskoj. To je početak sada ovdje u Kninu. Boduje se za juniorsku nacionalnu rang listu, sve borbe koje će se ovdje odvijati. Dakle, jedan novi sustav natjecanja počinje danas u Kninu. Evo, čuli smo što je rekao Anton Nobilo. Ja sam isto malo snimao evo, par ljudi, par predstavnika trenera. Evo imam iz Zadra, iz Maribora, iz Lovinca. Evo Mladen Uskok iz Zadra, Bojan Babić iz Maribora i Milan Krpan iz Lovinca. Pa su oni malo mi rekli kako je to organizirano, kako se osjećaju, koji su to klubovi, kako imaju natjecatelje, pa možemo i to malo poslušati. Uvijek smo bili zadovoljni, uvijek je bila dobra organizacija, danas posebno za ovih 20 godina njihovoga postojanja i 10 godina turnira. Nakon ovo, evo, neke pauze, bilo nam baš drago što smo tu došli opet. Mi smo osnovani 1988. godine, evo upravo prije par dana slavimo 29 godina. I od tada smo onako nekako iz početaka, iz neke male dvorane došli na nivo da imamo na svakom europskom prvenstvu, seniorskom, pa i svjetskom prvenstvu, juniorskom svjetskom prvenstvu imali smo predstavnike. Na tim G turnirima osvajamo medalje, na juniorskoj, kadetskoj i seniorskoj razini smo uvijek tu negdje, tako među prvi 10 klubova u državi, tako da evo, to je ono što možemo reći ukratko o tome. Odlično, jako dojmljivo i jedna priredba je događa na visokom nivou svakako. Puno uzvanika i jako lijep događaj i obljetnica je značajna, 20 godina. Tekvondo klub Lovinac, znači Ličko-senjska županija u blizini Gospića, nekih 30 km. Djelujemo od 2006. godine, znači eto 10 godina radimo. Mala smo zajednica, ima nas 15 do 20 članova. Pa evo, dobro druženje i iskustvo novo za jednu ekipu koja tek počela i ulazi u svijet sportskih borbi. 6 natjecatelja. Evo već za sad imaju brončane, sigurne, a hoće li biti bolje, vidit ćemo. Ja sam Bojan Babić iz Tekvondo kluba KBK Maribor. Naš klub postoji pa sigurno isto tu negdje 15-20 godina. Organizacija je super je, dobro je. Dosta brzo sad ide i odgovara mi to pošto idu po 3 ringa na pauzu, nije generalna pauza, tako da stalno nešto događa. Koliko imate natjecatelja? Došli smo tu sa 6 natjecatelja. Medalje već svi imaju sad već zagarantirane, sad su već svi prošli, da, tako da bit će medalja. Svi koji došli imaju medalja. Svih 6 će biti medalja, da. Ja sam razgovarao sa troje njih, evo Josip Teskera, Mateo Pratljačić i Stela Pinjuh, isto onako vrlo kratko, oni su se malo predstavili, pa da ih čujemo. Ja sam Josip Teskera, idem u prvi srednje, imam 15 godina i treniram u Tekvondo klub Div Knin. Ja sam junior do 45 kila. Najveći moj uspjeh je bio osvajanje medalja sa G turnira, znači to su kao turniri gdje dolaze borci iz cijelog svijeta i moj još je uspjeh bio odlazak na europsko prvenstvo. Pa još se nisam borio, čekam polufinalnu borbu i onda ako pobjedim idem u finale, a danas se nadam zlatu. Ja sam Mateo Pratljačić, ja sam kadet do 37 kg. Bio sam prvak države i otišao sam na evropsko i osvajao sam medalje na G turniru.
Danas za sad imam broncu, a nadam se zlato. Ja sam Stela Pinjuh, imam 13 godina i kadetkinja sam do 44 kg. Pa najveći uspjeh mi je bio prvo mjesto na državnom prvenstvu i 5. mjesto na evropskom prvenstvu i 6 medalja sa G1 turnira. Trenutno idem u polufinale i nadam se također kao i njih dvojice zlato.